članovi obitelji, majke, očevi, prijatelji palih hrvatskih vitezova, duvanjke i duvnjaci, herceg momci i herceg djevojke, stanovnici ovog ponosnog kraja, zašto kažem ponosnog i zašto to rijetko govorim, kad god dođeš negdje odakle nisi, a često si tamo odakle nisi, obratiti se ljudima i reći da su posebni znači na neki način poručiti da neki drugi nisu posebni ili da je svatko poseban. Tako da rijetko govorim ovim riječima da ovo je poseban kraj. On je i geografski, zemljopisno, tu negdje između. To znam još iz davnih vremena osnovne i srednje škole kada sam bio okružen ljudima čiji su roditelji porijeklom iz ovog kraja, Papići, na primjer. Pozdrav svima onima koji su prije mene govorili emotivno, nadahnuto, sa sadržajem, sa tonom, sa ljubavlju i sa malo srdžbe. Ali da se vratim na ono prethodno. Ovaj kraj je Herceg Bosna. Nije baš izravno ni Hercegovina, a nije ni Bosna. Poseban je za sebe. Imao je u ratu posebnu ulogu. Ove brojke o kojima je govorio, odnosno poručio i zapovjednik iz vremena rata, general Glasnović, o preko 3000 vojnika, bojovnika, branitelja, ljudi koji su obranili ovaj prostor i oslobađali ga, govori još jednom o malom broju pravih ljudi. Malo dobrih ljudi je branilo našu zemlju i vaše krajeve u vašoj domovini Bosni i Hercegovini i u Herceg Bosni. Mali broj dobrih ljudi. Tu se radi o tisućama ljudi, ali nas je puno više. I ovako malo koliko nas je Hrvata, puno nas je više. Teško je reći da postoji ljudska obaveza da se da život za bilo šta. Život je jedinstven. I svatko je centar svoga svijeta i svatko na svoj život gleda kao na najveće dobro. Majka u odnosu na svoju djecu je posebna priča, ali čovjek je vrlo često za sebe i baš zato. Spremnost da se u obrani domovine, u obrani svog doma, zemlje, kraja, riskira i da vlastiti život je najveća vrlina. I na to su po prirodi stvari, po prirodi ljudskog duha, ljudskog postojanja i ljudske svijesti, spremni rijetki ljudi, malo dobrih ljudi. Većina ljudi je i u vrijeme rata, zahvaljujući tom malom broju dobrih ljudi, među kojima su i borci i bojovnici, brigade Kralj Tomislav, ovdje iz ovog Duvanjskog kraja, iz Tomislavgrada i Posušja, većina ljudi u Hrvatskoj 90. godina uživala u relativnom komforu i sigurnosti svojih domova i poslova u hrvatskim gradovima, na obali, u Zagrebu, koji su bili štićeni zahvaljujući malom broju pravih ljudi. I tako je ostalo veći dio rata, do kraja rata. Ova brigada sa svojih 3500 sudionika, bojovnika, boraca, branitelja, osloboditelja je velika brigada. To je po broju ljudi formacijski blizu pravim velikim brigadama NATO saveza. Broj poginulih je velik, ali istovremeno govori i o tome da se na ljude pazilo i da ih se vodilo inteligentno, oprezno, lukavo, svjesni toga, oni koji su ih vodili, zapovjednici, da nas je malo i da vas je malo, kao i još svjesni toga da je svaki ljudski život neprocjenjiv i da je njegov gubitak nenadoknadiv. Posebno u ovim krajevima gdje oduvijek, ali oduvijek, ne samo danas, ljudi nije bilo mnogo i ovo o čemu danas govorimo, jadamo se, kukamo, zapomažemo, prigovaramo, prosvjedujemo da nas je malo i da vas je malo, nikada niko nije rekao i hvalio se da nas je puno ili ne dao Bog, ili dao Bog da nas je previše. To je naš križ koji ovim krajevima koji su surovi, ali koji daju uspravne i posebne ljude, nosimo već stoljećima. U ovom kraju 90. godina vodio se jako težak sukob. Ja to govorim kao promatrač, kao neko ko je pratio i ko prati i dalje. 93. godine, nakon gubitka Kupresa, nakon svih onih užasa, početka rata sa muslimanima, danas bošnjacima, Hrvatska je bila na pragu izolacije. Bilo je u jako teškoj situaciji. Ovdje vas je tada posjetio sredinom svibnja 93. godine hrvatski prvi predsjednik, ali još važnije, ratni predsjednik Hrvatske. Jer prvi može biti svatko, a ratni su srećom rijetki.
posebno oni koji izdrže i dorastu testu vremena. I tu je govorio pred tisućama duvanjki i duvnjaka, u vremenima u kojima je Hrvatskoj prijetila izolacija, sankcije, sukob sa Bošnjacima koji još nije stao, okončao se skoro godinu dana kasnije u Washingtonu, i pogibija ljudi kao što je Ljiljana Zrno, sve to još bilo pred vama i pred nama. Govorio je iz glave, bez podsjetnika, o svemu onome što mu je bilo na srcu, ali i u glavi, jer država se vodila prije svega glavom i razumom. Naravno, ako nemaš srca, sve ovo drugo ti je naprosto bespredmetno i ne služi ničemu. Govorio je o opasnosti od ekstremizma, govorio je o opasnosti od podjela među nama, govorio je o opasnosti od pritisaka takozvane međunarodne zajednice koja nas nije puštala na miru još sljedećih 20 godina. Pa smo od sankcija i od toga da nam nitko u ratu nije pomagao, ama baš ničim, došli do toga da smo sljedećih 15 godina sve do ulaska Hrvatske u Europsku uniju, što je čast koja je zapala mene slučajno kao premijera tadašnjeg, morali se objašnjavati o tome jesmo ratni zločinci, nismo ratni zločinci, jesmo masovni ubojice, jesu li naši generali ljudi dostojni da hodaju po ovoj zemlji ili pripadaju najgorem šljamu, a protiv nekih takvih ste se borili, ne protiv svih. Jer i neprijatelj zaslužuje poštovanje. Danas, i to mi je bilo drago čuti, živite i dalje u Bosni i Hercegovini koju nazivate svojom domovinom. Treba puno strpljenja, uspravnosti, pomirljivosti, pa možda i poniznosti, da tako nešto uporno, ali očito s vjerom ponavljate, da ovo je vaša domovina i zajednički ćemo se boriti mirnim sredstvima, ja koliko mogu, uz pomoć onih u Hrvatskoj koji mogu, a nadam se da u buduće i hoće, da vas se tretira s poštovanjem, da vas se tretira kao jednake, da imate ista prava, da imate ista simbolička prava. Jer izbor predstavnika Hrvata i Hrvatica u predsjedništvo Bosne i Hercegovine je simbolička stvar. Ne odlučuje se to velikim novcima, povlasticama, prinadležnostima. To je puno manja stvar od vođenja županije, na primjer, kad gledate novac i proračun. Ali je simbolička. To je pitanje poštovanja, priznanja drugoga, priznanja činjenice da su hrvatske brigade, one iz Hrvatske i one iz Bosne i Hercegovine, oslobodile Bosnu i Hercegovinu 95. godine i utrle i prokrčile put prema Daytonu. To je simbolika kao što je kralj Tomislav simbolika, jer mi znamo da je on postojao, ali ne možemo tvrditi da je okrunjen baš na Duvanjskom polju. Ali imam radosnu vijest, to nije ni bitno. Nitko drugi se ne poziva, i on je za nas okrunjen na Duvanjskom polju. To je duboko simbolička stvar koja povezuje jedan narod u jednu naciju koja je nastajala stoljećima. Čiji prvi ratni predsjednik je bio Zagorec. Čovjek toliko drukčiji od vas, pa mogu reći i od nas, koji smo u potpunosti ili dijelom porijeklom iz ovih krajeva. A opet, to je sve hrvatska nacija. To je zajedničko srce, viribus unitis, to je zajedničko nastojanje, zajednički napor. To je borba za Hrvatsku i za status Bosne i Hercegovine, i zato Hrvati Bosne i Hercegovine zaslužuju respekt i pravo na jednaka prava da se oslobodi od tadašnjeg neprijatelja. To su bili bosanski Srbi tada, naglašavam tada, vjerujem više ne, i radit ću na tome da s naše strane to više tako ne bude, potpomagani Beogradom, punjeni novcem, oružjem koje je također bilo naše, koje je oteto od Hrvata i Slovenaca koji su to ulagali 30-40 godina, ta vojska u kojoj su sudjelovali i bojovnici, branitelji, osloboditelji, brigade kralja Tomislava je došla do Banja Luke u jesen 95. godine. Ljudi iz ove brigade su ili sudjelovali izravno, ili su već bili popunjeni i njima popunjene gardijske brigade Hrvatskog vijeća obrane koji su u sudjelovanju i suradnji sa hrvatskim slavnim gardijskim brigadama i domobranskim brigadama došli do one točke kada se neprijatelj morao pokoriti i priznati da je slabiji. Naravno, u suradnji sa armijom Bosne i Hercegovine, uz dužno poštovanje temeljem međunarodnih ugovora koji su potpisali predsjednik Tuđman i Alija Izetbegović, sve crno na bijelo i pošteno, pa želimo da se to zna. Ne mora se to svaki dan kao Oče naš ili kao nekakav sveti zavjet ponavljati,
Ali da se zna, bez toga, današnje Bosne i Hercegovine, sa svim njezinim problemima, ali žive, sa otkucajima, koji se vide na aparatima i čuju uhom, ipak ima i opstaće. Jer Bosna i Hercegovina, država sa svim svojim problemima, zadnjih 10 godina ima jednake stope ekonomskog, odnosno gospodarskog rasta kao i Hrvatska, čak malo veće. Objasnite to. Nakon 10 godina članstva Hrvatske u Europsku uniju, što sam osobno imao čast učiniti sam na današnji dan prije točno 10 godina. I šta imamo od toga? Pa imamo. Nije da se žalimo, pomaže vam da na neki način pomažemo i vama, ali hoćemo više. Ne želimo da to bude igla staklenih perli u kojoj ćemo dobivati nekakav novac za nekakve stvari koje ne predstavljaju novu vrijednost, novi novac, a novac, to ste naučili u ratu. Ali vi i ranije jer znate sa novcem i to se vidi na svakom koraku. Novac je moć. Nacija koja nema pristup resursima, koja nema svoj novčanik, koji je pun i za kojeg se zna kako će se puniti i dalje, ta nacija je slaba i iskoristit će je. Narod ovog kraja, ove zemlje, zemljice, je jako dobro naučio šta to znači. I još jedna stvar za kraj, stvar dojma. Svaki puta kad dolazim u ovaj kraj, ali i u druge krajeve, rekao bih veliku većinu drugih krajeva Bosne i Hercegovine u kojoj su Hrvati većina, prolazim kroz uređena naselja, završene kuće u koje su uloženi milijuni eura nečijeg rada i zarade. I to u novije doba. Ne tamo iz vremena bivše Jugoslavije, nego novije doba. To pokazuje svakom slučajnom prolazniku i prohodniku da ovdje živi narod koji se ne može baš tako lako, Boga mi nikako, iskorijeniti, koji zna šta je njegovo, koji zna upravljati, stvarati i to, imali nas ovdje 20, 30 ili 50 tisuća na kraju krajeva i nije presudno. Bilo bi dobro da je više, ali nikad nije bilo puno i nikada nije bilo lako. Hrvatska vas zaboraviti neće, na cjedilu vas ostaviti neće, a ovaj moj čin kao simbolički dug časti da odlikujem ovu brigadu, vašu brigadu, našu brigadu, Kralj Tomislav, dolazi sa zakašnjenjem. Pretpostavljam da ste to predlagali i ranije. Na svoje prethodnike neću upućivati prijekoran pogled, niti se nabacivati bilo čime na njih, jer ne znam koji su im bili motivi, ali mogu neke od njih razumjeti. Radili su i djelovali su u uvjetima kada se Hrvatskoj gledao svaki pokret, svaki treptaj oka, svaki drhtaj i kada smo stalno bili pod pritiskom da nam se prigovori ovo ili ono, da nećemo dobiti ovo ili ono, da nećemo ući u Europsku uniju. I iz tog iskustva izvlačim i neke pouke. Recimo, ako nešto stvarno želiš i ako znaš da to želiš, ne pokazuj to previše. Ima ko će zlorabiti. Ali sada smo tamo gdje jesmo. Čekamo vas. Čekamo cijelu Bosnu i Hercegovinu. A do tada znajte da ste dio nas. Onima koji danas dobijaju odlikovanje i onima koji ga ne mogu dobiti jer ih više nema, jer su otišli, ali nisu zaboravljeni, nisu umrli drugi puta, žive među vama. Čestitam od srca, zahvaljujem ovom skromnom simboličnom gestom priznanja koje Republika Hrvatska, moderna država svojih građana, Hrvatica, Hrvata, ali i svih drugih koji u njoj žive, pokazuje prema vama. A ovi, kako je govorio gospodin Papić, koji vas ne vole u Hrvatskoj, probat ćemo vidjeti da vas bar malo vole i da bar 50%, kao što ste rekli, svoje ljubavi pridignu onome koliko vi volite, koliko vam je stalo do Hrvatske, jer to bi svatko iz Hrvatske, ko misli ili ko umišlja drugčije, trebao doći ovdje i vidjeti i da bude po onoj dođi da vidiš, dođi da se diviš. Domovini vjerni, onoj Hrvatskoj i ovoj vašoj bosansko-hercegovačkoj. Živjeli.